Hrvatska je jedina zemlja u regiji koja ima organiziranu vlastitu proizvodnju radiofarmaka, neophodnog pripravka koji se aplicira pacijentima pri svakoj pretrazi PCT-om. Sama proizvodnja odvija se pomoću ciklotrona smještenog u Ruđer Medical Ciklotronu u sklopu instituta Ruđer Bošković. Davnih 60. godina na institutu Ruđer Bošković napravljen je prvi ciklotron za potrebe istraživanja u biomedicini, a kasnije i javnog zdravstva, što je u to vrijeme bio veliki uspjeh svjetskih razmjera postignut dugogodišnjim radom i istraživanjem naših znanstvenika. Sredinom 90. ciklotron prestaje s radom, te kroz sljedećih deseta godina Hrvatska ostaje bez vlastite proizvodnje radiofarmaka. Ruđer Medical Ciklotron 2009. godine zajednički osnivaju institut Ruđer Bošković i Medical s ciljem ponovnog kretanja proizvodnje radiofarmaka za potrebe nuklearne medicine u Republici Hrvatskoj te za nastavak znanstveno-istraživačkih radova u sklopu instituta Ruđer Bošković. U tu svrhu zgrada Ruđer Medical Ciklotrona je adaptirana po najvišim standardima zaštite od zračenja i zahtjevima farmaceutske industrije, te se od tada u ciklotronu svakodnevno proizvodi florodeoksiglukoza za potrebe PCT diagnostičkih centara u Zagrebu, Splitu, Rijeci i Osijeku, ali i u regiji ciklotron je ubrzivač čestica, akcelerator čestica koji nam služi za proizvodnju radiofarmaceutika. Prestankom rada starog ciklotrona javila se potreba za osnivanjem nove tvrtke koja će se baviti proizvodnjom radiofarmaceutika za potrebe Hrvatskog zdravstva, to jest nuklearne medicine, ali isto tako i za potrebe nastavka znanstveno istraživačkih aktivnosti na Institutu Ruđer Bošković. Riječ je o jedinoj proizvodnji radiofarmaka u ovom dijelu Europe, a sama proizvodnja sastoji se od tri koraka. Pri ciklotronskoj proizvodnji radioaktivnog izotopa flora, kao i tijekom njegovog kemijskog vezivanja u medicinskih pripravak florodeoksid glukozu, razina radioaktivnog zračenja u ciklotronu i njegovoj okolini raste. Stoga se poduzimaju aktivne i pasivne mjere zaštite. Prvi korak je proizvodnja radioizotopa koji se ugrađuje u kemijskom stupnju, znači u drugom stupnju se ugrađuje u molekulu šećera, u ovom slučaju glukoze. Na kraju postoji treći ili fizikalni dio u kojem se tako dobivena otopina razređuje, dozira u bočice puni, odnosno stavlja u olovne spremnike, transport na kućišta i napušta RMC i odlazi u diagnostičke centre. Ciklotronska proizvodnja radiofarmaka zbog svojstava radioaktivnog izotopa, koji ima određeno vrijeme poluraspada, ima određena ograničenja. Vrijeme poluraspada radioaktivnog elementa određuje mogućnost i isplativost isporuke za udaljene lokacije. FDG ima vrijeme polu raspada od 110 minuta, što znači da se njegova aktivnost smanjuje za 50% svakih 110 minuta. Ukoliko je lokacija udaljena, potrebna je puno veća aktivnost prilikom same proizvodnje da bi se dogovorena aktivnost dopremila do centara. Lokacija Ruže Medico Ciklotrona zbog njegove udaljenosti od maksimalno 6 sati od svih centara u Hrvatskoj omogućuje nam dostavu lijeka na vrijeme u sve te centre, što je recimo nemoguće zbog udaljenosti naravno svim drugim proizvođačima iz okruženja. Proizvodnju kratkoživoćih radioizotopa za potrebe hrvatskog zdravstva možemo nazvati još i međusektorskom, zato što nam povezuje tri vrlo bitne kategorije, to je zdravstvo, znanost i gospodarstvo, te je nužno održati ovu visoko tehnološku proizvodnju isplativom. Bitno je za naglasiti kako je proizvodnja kratkoživućih izotopa i radiofarmaka za potrebe nuklearno-medicinskih pretraga u hrvatskom zdravstvu od izuzetne važnosti za sve pacijente. Isto tako razvoj novih radiofarmaka i znanstveno istraživački rad na području biomedicine je ključ uspjeha i daljnjeg razvoja ruđer medical ciklotrona.